prije godinu dana na ovom istom mjestu na sličnu temu govorio, tad sam se osvrnuo na izbore u Crnoj Gori, gdje se Hrvatska država i državna vlast nije ponijela kako treba, jer da smo reagirali kako treba, ne bi bili zaskočeni od srbijanske službe koja je razbila hrvatsko biračko tijelo u Crnoj Gori i umjesto jednog glasa koji smo mogli dobiti, koji je mogao biti presudan na ovu stranu, mi smo taj glas izgubili i nažalost pobjedili su oni koji su pobjedili. Ja sam tada rekao da umjesto vlade, najprijateljske vlade u okruženju, to je bila crnogorska vlada, dobijemo najveće neprijatelje, dobijemo one koji su žarili, pali u Konarima, Dubrovniku itd., ali da se ne osvrćemo na to, previše sam da vas podsjetim. Dakle, današnja tema ili akcent mog govora bi išao na odnos Hrvatske države i Srpske pravoslavne crkve. U onom gore dijelu Sabora, u saborskoj govornici, sam često puta znao reći da Hrvatska država kroz povijest, odnosno u zadnjih 100 godina, nije imala podmuklijeg, upornijeg neprijatelja od Srpske pravoslavne crkve i neko ko nije držao pušku u ruci, iako to za Srpsku pravoslavnu crkvu ne vrijedi, to je zapravo jedna para politička i paravojna institucija, ali recimo od ovih svjetovnih institucija nikad niko na toliko zla nije nanio. I zla koja je nanosila Srpska pravoslavna crkva 1941. do 1945. nosimo i trpimo i dan danas. I onda je pitanje zbog čega se hrvatska vlast ovako velikodušno odnosi prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja sam jučer želio postaviti dva pitanja, ali kao što rekao, kruti običaj Hrvatskog sabora ili naš poslovnik ne dozvoli postaviti dva pitanja, a jedno mi je bilo prazno bez drugog. Htio sam prvo postaviti pitanje ministru financija Mariću. Ima li on pod kontrolom financije unutar Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj? A drugo pitanje bi bilo ministru uprave i pravosuđa glede popisa stanovništva koji je upravo počeo. Taj popis stanovništva je učinjen, kao što sam u slobodnom govoru rekao, kao da ga je radio Ilija Garašanin, a to je onaj čuveni utemeljitelj velikosrpskog nacionalizma u onim svojim načartanijama ili nacrtu od 1844. godine. Hajdemo prvo zastati malo na financijama, pa ćemo se onda vratiti na ovaj drugi dio, dakle na popis stanovništva. Rekao sam, ponovio više puta i nikada me nitko nije demantirao da je ugovor fatalni ugovor, kroz hrvatsku povijest nikad nije potpisan lošiji, besmisleni ugovor. Vi ste novinari, za razliku od zastupnika, vi nešto i znate, pardon, zastupnicima koji znaju dosta toga, ali ima zastupnika koji nemaju pojma ničeg. Hrvati su potpisali tri vrlo zanimljiva ugovora kroz povijest. 1102. godine pakta konventa sa Ugarima, mnogi dan danas zamjeraju Hrvatima što su taj ugovor potpisali. 1527. godine potpisan je u Cetin gradu u noći između nove i stare godine, potpisan je ugovor između Hrvatske i Habsburga. Isto tako sporen ugovor je onaj koji je potpisan 1.12.1918. godine sa Karađorđevićem. Vjerujte mi da za sva ta tri ugovora, iako mi u Domovinskom pokretu smo jasni da smo proglasili te ugovore lošim političkim potezom. Ali za sva ta tri ugovora ima nekakvog opravdanja u nečemu. Ja bih rado na jednoj tribini o tome sad svega pričao, ali sad za svaki od tih povijesno loših ugovora ima razloga zašto je potpisan. Ali ono što je napravio Račan 20.12.2002. godine, tu nema nikakvog opravdanja, niti prisile, niti potrebe. To je apsolutno najštetniji ugovor potpisan u hrvatskoj povijesti. On je s druge strane besmislen. On je pravno besmislen, jer je smiješan. On je intelektualno ispod svake razine. Dakle, tada, sa srpske strane, odnosno, ajmo prvo na hrvatsku stranu, ugovor je potpisan na razini najvećeg dostojanstva. Potpisan rukom predsjednika vlade. A sa srpske strane, potpisan od strane izmišljenog predsjednika nepostojećeg episkopskog savjeta nelegalne Srpske pravoslavne crkve. Ovo želim posebno da se zapazi, jer više držim do vašeg zdravog razuma nego do zdravog razuma nekih u politici.
Dakle, sa hrvatske strane potpisuje prvi čovjek, a s njihove strane potpisuje nekakav nitko. To episkopsku savjet. Dakle, njega nigdje nema. Pošto Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj nema svoj ustav, mi smo morali, cijeli klub je pretraživo i pregledao ustav Srpske pravoslavne crkve iz Beograda, srbijanske. Ja sam čak za saborskom govornicom rekao predsjedniku Sabora i predsjedniku vlade da se trebam ispričati njima i samom sebi zašto ja kao relevantan dokument spominjem dokument strane države, nama neprijateljske države. Ali sam ga spomenuo radi toga da ukažem na apsurdnost potpisanog ugovora između SPC u Hrvatskoj, a ta SPC u Hrvatskoj, za koju sam rekao da je nelegalna, pogledajte evidenciju vjerskih zajednica i vidjet ćete da naslova SPC u Hrvatskoj nema.